prostora koji se zove Baranja, odnosno barem 2/3 su u Mađarskoj, znači 1/3 svega u Hrvatskoj. I zbog toga i pretpostavljamo da je sami korijen te riječi i dolazi iz mađarskog jezika, koji znači gol, pušen, prazan, lišen svega. Znači, one su nastale na potpuno praznim prostorima. Kod nas još, znači, one označavaju naselje, odnosno imanje, nastalo okruženo je poljima i nastalo radi eksploatacije okolnog terena. Naravno, u Hrvatskoj na više mjesta postoje pustare i ako probate googlat, neće vam se pojaviti baranjske, što je isto tako, ja bih rekla, zanimljivo, ali onaj primjer koji će vam se pojaviti je vrlo zanimljiv i može čovjek otići tamo i relaksirati se i svašta lijepo fino pojesti. Ono što je zanimljivo za fenomen baranjskih pustara je što ih je na jednom prostoru mnogo i što su nastale u jednom dosta kratkom vremenskom periodu. Naravno, one su imale različite funkcije, neke od njih su nastale radi obrade polja, neke radi eksploatacije šuma, a neke naprosto za čuvanje stoke. Najveći dio njih je svoju ekspanziju, odnosno najveći rast doživio krajem 18. stoljeća. Naravno, što je vezano za prestanak kmetstva. Ono što je zanimljivo kod pustara je to da su one nastale u smislu da su prijelaz između industrijske i poljoprivredne arhitekture. I kod njih je uvijek taj jedan dualizam, znači one su nastale kao radi eksploatacije polja. U tom smislu bi se naravno moglo ili trebalo reći da su to poljoprivredne građevine, ali budući da u trenutku kad su one nastajale, one nisu bile isključivo imale tu funkciju, nego su služile preradi proizvoda, što bi po definiciji bila industrija. Tako da smo mi u jednom potpuno ruralnom prostoru dobili industrijske građevine, što mislim da je samo po sebi zanimljivo. Najzanimljiviji dio, barem mislim da je tako, i ono što ih odvaja od nekakvih drugih tipologija je da imaju jedan vrlo njihove urbanističke postavke. Znači, od ortogonalnog rastera, namjena, koje su izrazito zonirane, podijeljene, znači zna se gdje je što. I postoje određene razlike među njima. I zanimljivo je da nema iste šeme. Znači, evo, ima ih nekakvih 20 koje sam ja obišla, ne postoje dvije koje imaju i ole sličnu šemu. Znači, je princip uvijek isti, ali nije kopiran jedan do drugi, nego su uvijek nastajale za ono, znači reflektiraju ono što im je bila funkcija. Uvijek imaju tri cjeline, znači upravni, stambeni dio i gospodarsko dvorište. Ova dva dijela su, znači upravni i stambeni, tipologija je recimo slična, dok u gospodarskom dijelu naravno ovisi radi čega su bile ustanovljene. Evo, znači imate po prilici sliku, mi smo sada ovdje, jel da? Ići ćemo na večeru danas ovdje. Proći ćemo ovim žutim, znači ostaće nam ovo sve desno od nas. Ovo je prostor Kopačkog rita koji obično ljudi odu kad dođu na ove prostore. Ovdje označene znači su razne pustare po Baranji. Kao što vidite, uistinu ih ima dosta. Dobar dio njih je ostao dobro očuvan zato što su bile sastavni dio gospodarstva Belja i donedavno su dosta dobro funkcionirale. Pardon. Evo, ovo su neke koje se onako meni čine. Naravno, jedan dio od njih koje su prerasle u naselja je dobrim dijelom u prošlosti već promijenjen, uništen ili postao nešto drugo, pa onda možda njima ne bi niti, jer naprosto neće se moći dobro prikazati njihove vrijednosti koje su imale. Znači, evo, jedna od većih je pustara Mirkovac. Ono što sam htjela pokazati je znači, da u trenutku kad je ona postojala, ona imala, znači žuto su nam javni objekti od kojih je ovo prostor škole. Znači, naselje koje je bilo isključivo u funkciji obrade tog okolnih polja, ali je isto tako imalo i javne sadržaje priređene. Evo, ovo su neke od fotografija, ovaj kao one koji idu poslije nje, su iz Fundusa muzeja Slavonije.
sa jedne velike izložbe koju je gospodarsko dobro Belje imalo 20. godina prošlog stoljeća. Znači, ovdje vidite te, znači ovo su zgrade, ovo je konkretno bila Kudeljara. Kneževo isto tako jedna velika pustara, po broju stanovnika najveća, ona i dan danas živi kao naselje. Nastala je oko Vlastelinskog dvorca i godinama je bila upravno središte uprave kombinata Belje. Kao što vidite i ovdje isto tako niz javnih prostora, crkva, škola, ambulanta, čak i dom za šegrte koji su radili u ovim prostorima. Znači, evo, ovo bi bila urbanistička šema. Evo, sa strane imate, ja neću čitati, mislim, vidite i sami ovoga. Znači, ovo bi bio ovoga dvorac koji je poslije pretvoren u upravu, jel da, poslije prošlog rata. One koje i danas se još uvijek mogu jasno iščitati i vrlo malo su, zato što su dosta rano napuštene, doživjela promjena, su Zlatna Greda i Kozjak. Zlatna Greda je u međuvremenu, od kad sam ja prvi puta počela pričati o pustarama, zaštićena kao, znači Ministarstvo kulture je upisalo kao štićeno dobro. Nadam se da će to nešto u međuvremenu i donijeti. Iako je već samim upisom, već kod samog upisa je bilo velikih žalbi, znači Hrvatske šume, koje bi trebale biti valjda neko ko bi trebao skrbiti o našim javnim dobrima, učinio sve u svojoj moći da se ne upiše javno dobro. Jer naravno im je to vjerojatno činilo da ne mogu prodavati, nemam pojma, ubijene jelene ili ovako nešto. Ovo je, recimo, znači, upravni dio je arhitektonski, znači mi tu ne govorimo o nekakvoj super važnoj arhitekturi u smislu vrijednoj, u smislu pojedinačne arhitekture. Kao što ni nikad nije arhitektura na obodima, to sama po sebi, ali ono što pustare uvijek simbolizira i ono po čemu su one svaka različita od druge su njihove upravne zgrade. Znači, prostor upravnih zgrada je uvijek dosta pažljivo obrađen i to su uvijek ovako vrlo simpatične zgrade i gotovo sve i dan danas stoje u nepromijenjenom obliku. Znači, evo, ovako je to izgledalo tih 20. godina, ovako ta zgrada izgleda danas. Znači, tu vi vrlo malo se nešto dogodilo što nije trebalo. Upravna zgrada pustare Jasenovac, tu vidimo nekakvog ponosnog upravnika. Danas je to pretvoreno u stanove, trenutno kuća još malo više izgleda zaraslo nego što je ovdje. Ja moram priznati, išla sam dva puta prije nego što sam ju uspjela naći, iako sam imala kartu. Jer je tako zarasla da je stvarno je vrlo teško za naći. Znači, ovi stambeni dijelovi su ovoga, naravno, neću vas zamarati s tim, bla bla. Možda je zanimljivo ovo, meni barem ovako, kako smo imali super ono imena za sve te nekakve ljude koji su tu nešto radili, ne, ali dobro, to sad u ovom trenutku. Ono što sam možda htjela kazati je to da su, recimo, ti stambeni prostori ovako po prilici izgledali 20-ih. Ovako su izgledali, znači, ovo je jedna od pustara Zeleno polje. Zgodno što su uopće imali zračnu fotografiju tih godina. Znači, to je po prilici kako izgledao stambeni dio neke od tih pustara. Ovako je to izgledalo prije 5 godina. A ovako to, ili recimo ovako. Ovako to izgleda danas. I to mislim da je najveći, po meni najveći problem. Jer naravna stvar da su, mislim, svim prostornim planovima, svih općina koje pokrivaju to područje su pustare predviđene, znači planski postavljene, to su prostori koje mi iseljavamo. Mi ih naravno možemo shvatiti, to je infrastruktura, vi morate vući kilometre i kilometre, ne znam, vode, struje, kanalizacije, nemam pojma čega, za 10 kuća koji tamo žive vrlo nesretno jer smatraju da im je sve daleko. Ko će držati školu za, ne znam, tih tamo par ljudi i tako. Gospodarski dijelovi, naravno od svake pustare, kažem, su bili drugačiji. Evo, ovo je pustara u Jasenovcu. Ona je služila kao sjemenarstvo. Znači, ovo je taj, kako je to bilo. Ovako je bilo još 2009. Pardon.
ovako izgleda danas. Evo, ja vas ovoga sve ovako apeliram da ako budete u prigodi, da odete da posjetite te prostore, to su vrlo, vrlo šarmantne. U ovom trenutku naravno one imaju enorman potencijal ili su barem to imale prije par godina dok se država i Belje nisu uspjeli posvađati. Pa je jedan dio otišao ovima, drugi dio onima i sad više ne zna se čije, odnosno zna se čije je što, ali niko ništa ne bi napravio. Znači, imale su potencijal, možda još uvijek zajedničkim naporom ili možda ako bi naišli na neko simpatično uho, možda bi netko mogao razmisliti i reći pa dobro, možda nam stvarno tih pet stanova ili jedan od... Ja sam probala razgovarati sa upravom Belja, oni su rekli pa dobro, mi bi možda i naišli, možda bi mi i kompromizirali, ali država po prilici potražuje da im se za tih, ukupno je 390 stanova bilo na tim pustarama, od kojih je barem 70% iseljeno prije 90. Po prilici država potražuje da se za svaki taj prostor napravi nova stambena jedinica negdje drugdje da bi to prepustila nekome na upravljanje. Što sam sigurna da nitko od nas ne bi smatrao niti racionalnim, niti suvislim. Pa evo, ako bi neko o tome promislio, možda bi ovo mogao biti početak rješenja ovih problema. Hvala vam lijepo. Dobro, hvala lijepa i vama. Pustare, dakle, riječ je o spomeničkoj baštini i opet se moramo vratiti na jučerašnju tezu nebrige o javnom dobru. To je, čini mi se, temeljni problem prostornog planiranja ove zemlje. Javno dobro se mora definirati, planiranje i strateško i prostorno tek slijediti i respektirati takve vrijednosti. Sada ćemo čuti jedno predavanje, zamolit ću dakle doajena arhitektonske struke gospodina Salopeka da izloži svoje viđenje ovog problema ruralnog prostora i planerskih pristupa. To više što gospodin Salopek ima dugo pamćenje i iskustvo i ima iskustvo razvoja prostornog planiranja iz razdoblja kada ga je više karakterizirala interdisciplinarnost, objedinjenost regionalnog i prostornog planiranja i kada je struka dominirala u tom segmentu, za razliku od danas kada su u prvom planu, rekao bih, politika i tehnika, kada su duh i slovo zakona prilagođeni u dobroj mjeri tržišnim uvjetima. Čitaj kapitalu. Izvolite. Mogu uzeti. Može. Aha, izvolite. Bude, hvala. Poštovani, ja sam, najprije sam se iznenadio kad je naslov, ona riječ koja se pojavljuje u potpisu, gotovo bih rekao, ovog našeg kongresa, kad se pojavila riječ zemlja. Najprije sam se iznenadio, a onda sam zapravo postao vrlo zadovoljan. Jer iznenadio sam se zato jer trendovi do sad nisu bili u našoj struci takvi da ta tema dolazi na dnevni red, a zadovoljan zato jer smatram da apsolutno treba doći na dnevni red. I možemo onda u tom smislu krenuti. Prostorom se komunicira kao jezikom. S lijeve strane idemo od osnovnog elementa glasa, riječi, preko rečenice do poruke. S desne strane od materijala arhitektonskog elementa, arhitektonskog prostora do poruke. Dakle, prostorom se komunicira. Našim, dakle, materinskim jezikom, u našem slučaju hrvatskim, mi smo situirani u ljudski univerzum. Isto tako smatram da smo i tradicijskom arhitekturom u ruralnom prostoru situirani u prostorni univerzum. Kada smo tu našu drevnu hrvatsku kuću poetski imenovali korabljom, svjesni povezanosti te riječi sa Noinom korabljom u biblijskom potopu, nismo ni slutili koliko je simbolike sadržano u toj lađi koja nas spašava, mogli bismo reći, od općeg potopa.
Pokušamo li prihvatiti arhitektonsku poruku koju nam kroz stoljeća priopćavaju hrvatski graditelji u drvu, a i ostali u kamenu, moramo prevladati predrasude koje nas sprečavaju u doživljavanju istinske ljepote. Ako mislimo da je ljepota samo nešto ljupko, dopadljivo, kičeno, polirano, glatko, egzaktno, skupocjeno, pompozno, tada to ovdje nećemo naći. Tražimo li pak sukladnosti s povijesnim stilovima? Ni to nećemo tu naći, jer ova arhitektura jest svoj vlastiti stil. Pa ipak čini se kao da je u njoj kondenzirana cijela geneza stanovanja, istodobno kao da je očitovanje arhitektonskih vizija ovog stoljeća. Tko je prvi kreirao viseću fasadu? Ovdje u Ličkoj kući ovo su trijemovi optočeni ovom daskom, a ovdje sa čeonih strana imamo viseću fasadu. Dakle, i prije nego što se pojavila ona tamo negdje u Sjevernoj Americi. Ove kuće nisu mrtva povijest, nego živo tkivo, svjedoci harmoničnih odnosa čovjeka s prirodom i čovjeka s čovjekom. Ovo umijeće građenja razvijeno iz života za čovjeka kao organska tvorba njegovih psihičkih potreba i iskonskog estetskog htjenja. Ekonomsko ishodište ove arhitekture u drvu je predindustrijska kolektivna ruralna kultura koja je bila sama sebi dovoljna u svom trajanju zatvorenog životnog ciklusa rađanja, rasta i umiranja ljudi i plodova zemlje, obilježena suncem kao izvorom života i smrti. Socijalno ishodište ove arhitekture je zajednica u čijem biću prevladavaju vrednote pravednosti i dobra, jednakosti, bratstvo ljudi pod suncem. Sjetimo se nekih izjava Stjepana Radića o tom prostoru. U toj ratarskoj kulturi, čiji su živi znakovi još uvijek ove kuće, razrješavano je egzistencijalno pitanje smislenog ljudskog postojanja, a odgovor tražen u sintezi proizvodno-materijalne s kreativno-duhovnom aktivnošću. I kao što hrvatsko predano graditeljstvo određuje koordinate autentičnog hrvatskog prostora, tako i tkalačko-veziljsko umijeće postavlja neke milenijske ishodišne repere hrvatske likovne kulture. Nakon dubljeg motrenja, rukotvorine se preobražavaju u duhotvorine. Naravno, kao što smo čuli danas od više sudionika, postoje negativni procesi u ruralnim prostorima. Od diktata urbanih svjetonazora, od slabljenja lokalnog gospodarstva, od onog trčanja za novim koje treba iskorijeniti selo, izgradnja struktura neprilagođenih ambijentu ruralnog prostora i potrebama poljoprivrednih domaćinstava, pa naravno i do ratnih razaranja. Međutim, postoje neki tračci, rekao bih, optimizma, a to je između ostalog turistički preporod hrvatske Korablje. Jedna kuća u Krapju, pokazujemo tlocrt prizemlja lijevo, pa onda kata. Arhitekte upozoravaju na tu ingenioznost odnosa, dakle, jednog tlocrta i drugog koji se ne preklapaju u potpunosti. Dakle, drvo omogućava jednu slobodnu konstruktivnu razdiobu. I to je jedan, dakle, primjerak naslijeđenog prostora koji se pretvara u upotrebnu turističku vrijednost. Jedan primjerak Korablje iz Male Gorice kraj Petrinje, preseljene na ovaj prostor južno od Petrinje u Taborište selo. Trenutak izrade temelja pa početak građenja,
drvena koroblja je tu zmontirana i sad je ona novi jedan turistički jedna destinacija. Zadržane su karakteristike starog ambijenta. Evo, tu su i dečki sa biciklima stigli. Da podsjetimo još jedan puta, to je dakle podaci iz popisa 91. Kopnena površina Republike Hrvatske 56.000 kvadrata, ruralni prostor 56% od toga. Pitanje je što je to, dakle, kojih je to 56%, ali to je sasvim sigurno i taj podatak je relevantan. Ruralno stanovništvo, 2 milijuna stanovnika, dakle 42% ukupnog stanovništva je ruralno stanovništvo. Što smo mi kao arhitekti do sad napravili da se tom prostoru i tom stanovništvu prilagodimo svojim kreacijama? Malo, čini mi se. Zbog toga evo prikazujem regionalnu obilježenost općih arhitektonskih vrijednosti Hrvatskog narodnog graditeljstva. Dakle, smatram da one neke opće arhitektonske vrijednosti imaju svoju regionalnu obilježenost. Tu sam ja pokazao jednu podjelu koja nije strogo oštra, ali na nekoliko dakle tih regija. Upozoram da ovo što je plavo označeno, dakle ovaj jadranski dio, to je obala i otoci. Dakle, to je, smatram, cjeloviti prostor, dakle more apsolutno uključeno u priču, ne samo kopno. Jel? Po vertikali će biti prikazani jadranski pojas, od Velebita do Panonije, dolina Kupe, srednjeposavski bazen, Panonija. A po horizontali će ići ove arhitektonske karakteristike. Gradivni elementi, gravitacijski zapravo jedan autoritet vidljiv u tom komponiranju gradivnih materijala, odnos prema terenu, otvaranje, malo mi bježi, vratio bih se natrag ipak. Otvaranje prema suncu i zaštita od nepogoda istovremeno arhitektonski artikulirani, a onda se na taj način pojavljuje bogata modulacija odnosa interijera i eksterijera, vidljiva u pročelju i vidljiva u tlocrtu. Gospodarski prostori prate stan, proporcije prostornog toka vidljive u tlocrtu prema autoritetu svrhe, kuća se pojavljuje kao znak u prostoru, sve su one zapravo organički oblikovane sa snažnim skulptorskim plastičkim učinkom. To je zapravo vidljiva istinita interpretacija prostora. I naravno onda i nastaje organičko jedinstvo sa pejzažem, jedinstvo sa materijalom koji je uzet iz neposredne okoline. Struktura naselja po svim ovim, znači, ovim pojasevima različita, drugačija. Evo nas u Slavoniji, evo nas ovdje u Istri. Jedan dio meandra Save u Posavini, Hrvatskog Zagorja. Mislim da smo ovakav slajd vidjeli kod kolegice Biserke. Ravna Gora u Gorskom Kotaru, pa evo tamo neka Komiže, pa evo tu pod Makarskog jednog sela, pa ovdje Unije, Boškari u Istri, evo i Gržnjana. Naravno, u tom prostoru Hrvatske pojavljuje se raznolikost oblika, tipovi ruralnih obitavilišta, svi su oni sa hrvatskim prostornim identitetom. I zadnja konstatacija, kultura ovih kuća i njihov smještaj okoliš nas opominje da postoji put za nadilaženje pukotine između bivanja i bitka. Ona je pouka o jednostavnosti i istinitosti izraza i stoga inspiracija za etičko kreiranje prostora budućnosti. Hvala. Evo, hvala gospodinu Salopeku. Čuli smo različite percepcije, funkcije, strukture ruralnih područja iz različitih rakursa. Ovo je beskrajna tema, naravno. Vrijeme nas gazi, nismo bili baš vremenski racionalni, što je gotovo uobičajeno, a sada smo predvidjeli zapravo ono najvažnije, izazovi ruralnih područja Hrvatske na pragu 21. stoljeća. Oni su brojni i različiti, ovise prije svega o položaju ruralnog prostora,
kao što smo vidjeli u tipologiji kolege Lukića, područje okolice velikih gradova, glavni problem je sve izrazitija preopterećenost prostora, ruralna periferija, demografsko propadanje, socijalno-ekonomski razvoj. Htjeli smo, imali namjeru malo vas uključiti svojim pitanjima. Izvolite. Da. Evo, zahvaljujem se. Evo, imao bi jedno pitanje. Naime, evo, ovo izlaganje sam pratio sa vrlo velikim interesom. Naime, postavio bi jedno pitanje odnosa vašeg zapravo mišljenja prema prostoru nacionalnih parkova u Hrvatskoj. Konkretno, po prijedlogu Nacionalnog parka Plitvička jezera bilo je planirano napuštanje nekih naselja. Dakle, praktičko onemogućavanje bilo kakvog razvoja i napuštanja. A s druge strane imamo primjer Nacionalnog parka Kornati, gdje eto, je takva slučajnost da znam, imamo jedan veliki broj nezakonito izgrađenih zgrada na području Nacionalnog parka. Pri tome napominjem da je Nacionalni park Kornati su zapravo svi, cijeli taj prostor je prostor privatnog vlasništva. Dakle, tamo nema nekog zemljišta koje je društveno ili ne znam državno, nego je privatno. Pa evo, ako možete samo kratko, bi me zanimala na neki način malo jedno promišljanje, ako možemo minutu dvije odvojiti za to. Hvala. Oprostite, o kojim je riječ naseljem na Plitvičkim jezerima koja su planirana? Odmah ću reći, riječ je o Plitvičkom Ljeskovcu koje se nalazi na sutoku Crne Bijele rijeke. Dakle, riječ je o naselju koje danas ima 14 naseljenih kuća. Gledajte, riječ je o dvije rijeke koje čine maticu i utječu u Prošćansko jezero. Deterdženti, strojevi za pranje rublja, svi ti, dakle, kemijski, rekao bih, inputi, odlaze u jezero i potiču negativne procese, ekološke procese. O tome se razgovaralo početkom 80. godina. Bilo je puno otpora od lokalnog stanovništva. To je jedna dublja priča. Ona ima svoj rezon i logiku sa stajališta prostornog planiranja. Uz veliki otpor lokalnog stanovništva, moram reći da se to pokušalo i nacionalno instrumentalizirati od strane jednih i drugih. Svi su vidjeli neku zavjeru protiv njih. Ovdje je riječ o principijelnom stavu i odnosu u koristi sa stajališta zaštitarske struke. To je ono najkraće što mogu odgovoriti. Iako, kao što znate, između rekoh zakonski odredbi i prakse svuda u svim parkovima, to je teško pomjeriti, to je realni život i to je to. Možda netko od vas želi se još uključiti? Samo kratko, možete? Čuje li se ovdje? Čuje se. Radi se o Lonjskom polju. Lonjsko polje je i, dakle, s jedne strane prirodna zaštićena baština, s druge strane i artificijalna, dakle, ova ruralna baština. I oni pokušavaju ući na UNESCO listu upravo sa takvim kompleksom, dakle, životnog prostora. Dobro, hvala lijepa. Ja sam pripremio jednu kratku prezentaciju za kraj, čime zapravo se samo priključujem ovome što...